godišnjih doba i posebno od toga što sam ja rođen u maju, to jest u mjesecu toga toga doba. Vlaš, za tebe kažu da si romantičan. Da li se slažu proljeće i romantika? Pa ja mislim da se mnogo čemu slažu i ja mislim da su pravi mnogi koji tvrde da sam ja romantičan, pogotovo što je proljeće jedno od najromantičnijih godišnjih doba i po svemu tome što sam ja rođen u tome godišnjem dobu, smatram i u Mostaru, jednome gradu koji je najljepši u proljeće, kada sve procvjeta i provehara, mislim da je i taka i moja duša, kada dođe proljeće, procvjeta sve i u meni. Ti si meta mnogih grubih nasrtaja protivničkih fudbalera. U proljeće trava je gusta, bujna. Hoćeš li ti oštrije voditi u duelu? Pa ja mislim nisam takvi tip igrača da igram jednu grubu igru. I mislim da u proljeće će biti i manje tih grubih nasrtaja na mene, pogotovo što su tereni tada i mnogo ljepši i trava, što se rekao sada, procvjeta i bujnija je, može se mnogo lakše igrati, nema blatnjevih terena i onda je lakše izbjegavati te duele i onda je lakše igrati i mnogo čemu imenu lakše da doprinesem svoje što bolje igre. Zlatko Kranjčar, Cico, jedan iz generacije igrača koja nadolazi. Zlatko, reci ovog proljeća, da li ćeš iskoristiti šansu i konačno se nametnuti i ustaviti u državnom timu? Pa moje želje i mogućnosti su takve, mislim, ja ću se truditi da svojim što boljim igrama u klubu, a i kasnije pozivam reprezentaciju što više doprinesem svoje afirmacije, ne samo svoje nego i reprezentacije Jugoslavije. Ja se nadam da ću svojim igrama zadovoljiti stručni štab i selektora Miljanića. Da li ću u tom uspjeti, vidjet ćemo. Prije su govorimo o proljeću. Proljeće, da li ti ono predstavlja neku inspiraciju, posebno za igru? Da li bolje igraš u proljeće? Pa unazad 5-6 godina još koliko igram u prvoj lizi, meni su proljeće uvijek bila bolja nego jesen. Samo mogu reći što je proljeće jednogodišnji doba kada se sve budi, sve cvijeta, sve raste, ja mislim tada da se ja budim i da svojim igrama ću igrati što kvalitetnije i bolje, da baš proljeće mi donosi tu sreću zapravo da svojim igrama se potvrdim i ustavim u reprezentaciji. Zlatko Ujović, golgeter Splitskog Hajduka i državne reprezentacije. Zlatko, ovo proljeće ti baš nije dobro počelo. Mi sigurno da nije, jer smo baš više igrali protiv Hamburga, kao što ste vidjeli, izgubili smo, tukli smo 3-2, ali nismo išli polufinale, nismo imali jednu sreću. Ja se nadam na proljeće da ću još bolje igrati i nadam se da će Hajduk osvojiti to. Proljeće u Splitu kako izgleda? Mislim u Splitu kao u Dalmaciji da je vrlo fino, sunce. Zlatko, proljeće, da li ti predstavlja neku inspiraciju u igri? A sigurno da mi proljeće predstavlja, mislim, i bolje me nego kad šta ja znam jesen i zima, vrlo je hladno. Proljeće nekako sam šta ja znam mirniji i vedriji i proljeće mi daje neku snagu za igrati. Da li ćeš postizati više golova? A sigurno da hoće. Pratio te peh nešto sad za njim? Nešto je pratio peh, ali nadam se da će na proljeće biti puno bolje. Da li u proljeće, kaže da je proljeće stvoreno za fudbal, da li je to istina? Fino je vrijeme. Ja mislim da je i da se puno i bolje i osjećamo, a da nam nekako sve polazi od ruke. U proljeće je puna takmičarska sezona, kako to fudbaleri izdrže? A sigurno da je ljeto mislim najnapornije jer je sunce, ali na proljeće da mislim da dajemo sve od sebe. Ima najviše utakmica. Sigurno je jedna su i veći napor. Jedno 13 dana. Kad to prije? Pa uranilo je malo ove godine, našao sam jednu djevojku pa fino mi je s njom, pa je tako proljeće malo uranilo. Znači probudio se iz zimske letargije, jel? Probudio sam se, bio sam baš se uspavao jedno 2-3 mjeseca preko zime, onaj snijeg veliki, a sad eto malo proljeće uranilo, da se može. Proljeće sve buja, cvjeta, evo ptice svrkuću, jel? Jest, sve buja, mora da cvjeta, kako i ljubav u proljeće, to je nešto posebno. I šta ti crkućeš svojoj djevojci? Pa ne znam, crkućem tako da je volim i ono što se mora govoriti obično u takvim trenucima. Jel provodiš proljeće samo s djevojkom? Čemu ti prođe proljeće? Pa ne provodim samo s djevojkom, malo sa djevojkom, malo s drugovima, malo u prirodi, evo, vrijeme je malo ljepše,
i danas lijep dan i ne mogu da sjedim kod kuće, uranio sam, jutro sam izišao malo da prošetam, da se malo osunčam, a malo moram za vikend otići na planinu, malo šetnja kroz šumu i tako. S djevojkom? Pa normalno malo sa djevojku moraš, šta je drugo. Na primjer, da li bi htjeli da bude vječno proljeće, da proljeće traje čitave godine? Pa, ne bi se moglo baš to tako prirodu. Priroda bi se onda poremetila čitava. Pa, želje su jedno, a stvarnost je drugo. Muzičko uredništvo Zlatko Daniš i Vlatko Marković. Reporter Bojan Vosilčić. Da li ste čuli za urednika i voditelja Boru Kontića? Nisam. Nisam. A vi se zovete? Adamo Nikola. I baš mi je drago što smo se upoznali i nadam se da to neće biti jedino proljećno upoznanje.